Marko Tomaš. Rub živaca. Cvijeće je čvijeće, točka se nadmeće s kotačem. Svakodnevica je puna uzbuđenja i čaša vode. Nema boju, nema miris, nema okus, ima dubinu i širinu, iako su promjenjive od čaše do case. To je ono uzbudljivo kod svakodnevice. Pišem i proričem, stoji ispod imena na podsjetnici i zato me cijeli grad ogovara. Prijatelji mi tako iza leđa ogovaraju cijeli grad. Kada je hladno upalim klima uređaj. Učinim to i kada je vruće. Na hladno upalim hlađenje. Na vruće upalim vrućenje. Nerviram ljude. Svi mi se tako obraćaju, iako ih nerviram. A Maja čak i živi sa mnom, makar kažu da sam nemoguć. Svatko nemoguć nađe pripadajućeg nemogućijeg i onda žive nemogućnosti. Neki to zovu brak, ali ja ulažem veto, prigovaram, prosvjedujem. Suživot dvije nemogućnosti nazivam ljubavlju. Ljubav je puno teža od braka. Vjenčani bi je trebali probati, pa bi se trkom vratili u brak. Kažu da baš teško ljudiram nerve, ali i oni živciraju mene, pa ne govorim to okolo. Maja i ja živimo u ljubavi i za potomstvo imamo puno uspomena na to kako je nerviram i kako ona mene izluđuje. Mladunčad raste kao iz inata, ne okreneš se i već počne priča. Ima od toga nekih 5 ili 6 godina, slagaću te, te ja lažem li kažem ti. Život je jedina stvar lakša od braka, a teža od vode. Poznajem nekoliko discipliniranih, nema tu posebne razlike. Živi se na planeti Zemlji i još bizarnije među ljudima. Najluđe je što i među ljudima ima ljudi. Puno je mojih poznanika to primijetilo. Neki među njima su međuljudi. Tada su tvrdili da ih posebno nerviram. Idem im na ganglije. Uzaludno na mene troše baterije. Sutra opet nazovu, samo da im se ne bi odmah javio, kako bi mogli reći da su sa mnom stalno na rubu živaca. A nisu uopće bili sa mnom. To samo lažu supruge i životne partnere. A dođu i večeri pune spokoja i šalica čaja. Pojedem 2, a ona 1 tost. Sa mnom je nemoguće razgovarati. Pitam je, kako si? Ona odgovara, dobro. Kažem joj, volim te. Ona odgovori, ja tebe. Onda joj smišljam nadimke, nadima obraze, izgleda kao pjegava krafna. U sebi se zapitam, Bože, koliko li ovo traje i do kada će? Ispod prozora začujem glasove. Provjerim. 2 psa sjede na travnjaku. Razgovaraju o ljudima. Onaj moj nekad me pogleda kao da će progovoriti. Zapišaju ogradu i odu prema mostu. Savjetuje me. Nemoj nikom osim meni to pričati, molim te, Marko. Čujem ja glasovi u klima uređaju. Klimatiziraju sigurnosne pojaseve. Što sve neće izmisliti? U kako ludim vremenima živimo? U moje vrijeme toga nije bilo. Nije bilo ni čokolade, samo šećerne table. Odlazi spavati prije mene. Ponekad volimo noć na različite načine. Idealna temperatura svijeta je toplota njene kože dok spava. Ona tako lijepo spava u svojoj koži. Nekad mi je bude žao probuditi i reći joj sve ovo, samo da čujem kako izgovara. Ideš mi na živce.